Opatija Mladost Petrinja 3-1. Rezultat je to uzvratne kvalifikacijske utakmice za popunu druge Hrvatske nogometne lige u kojoj su Opatijci nakon prvog susreta bez pogodaka prije 7 dana u Petrinji na Kantridi ovjerili drugoligašku vizu. Od prve minute momčad trenera Zorana Bogolina preuzela je terensku inicijativu u tvrdoj i borbenoj utakmici lišenoj ljepote. Takav pristup urodio je plodom u 29. minuti, kada je Ivor Vajcer eurogolom iz slobodnog udarca doveo domaće u vodstvo od 1-0, rezultat s kojim se otišlo na odmor. U drugom dijelu Opatija se branila, ne dopustivši gostima ozbiljniju šansu sve do 74. minute, kada je Marović u gužvi nakon ubačaja bio najspretniji te prevario Ivešu. Odgovor Opatijaca stigao je već 2 minute kasnije. Vajcer je nabacio, a najviše u skoku bio je Jukičić, koji je pogodio za 2-1 na veliku radost gledatelja, koji su u velikom broju došli na Kantridu. Točku na i stavio je u 90. minuti Josip Rudan, postavivši konačnih 3-1. Dali smo danas sve od sebe, možda smo se drugo nesvjesno povukli, nepotrebno, nesvjesno. Primili smo gol, ali smo se vratili istog momenta. Znali smo da možemo, da želimo i da hoćemo. Vratar Vanja Iveša te mozak Opatije veznjak Ivor Vajcer kao najiskusniji igrači na terenu davali su ton igri domaćih. Vajcer je stigao postići i pogodak kakav se rijetko viđa i na prvoligaškim terenima. Ali opet bez mladosti u našoj ekipi koja daje dodatni elan i ipak smo mi u nekim godinama, nije jednostavno ni 90 minuta trčat kao kad imaš 20, tako da bez naše mladosti opet ni mi stari i naše iskustvo ne bi došlo do izražaja, tako da jest da je možda prvoligaški gol i još uvijek ima nešto baruta u nogama, ali prije svega ovo je zasluga cijele ekipe, ne pojedinca, jer ako samo jedan dobar, onda bolje da ni ne izađemo na teren. Pa sutra je naša kvaliteta prije svega igrača, da se razumijemo. Mi u Petrinji nismo bili na razini kako bi trebali biti, a ovdje, opet kažem, bez obzira na iskustvo, ima se taj jedan grč, igraš doma 0-0, s jedne strane ti je prednost, a s druge i nije. Ali kad se kočnica otpustila, sve je išlo na naš plin. U gostujućim redovima sportski su priznali poraz. Ja mislim da na kraju Opatija se pokazala kroz ove dvije utakmice puno čvršća ekipa. Treba biti objektivan. To je puno iskusnih igrača, teško igra protiv toga. Mislim, mi smo došli ovdje također bez dosta ozlijeđenih igrača, međutim ovakva Opatija, kako se pokazala kroz ove dvije utakmice, ovako posložena ekipa će imati šta reći u drugoj ligi. Mislim da je, a možda, ajmo reći, iskusnija i bolja i kompaktnija momčad pobjedila kroz ove dvije utakmice. A nakon igrača, koji su svoje kvalitete pokazali na travnjaku, na redu su potezi uprave. Kić momčad će sigurno ostati, tako da za sad ne razmišljam nekim pojačanjima, to ćemo vidjeti. Jer naravno nismo htjeli unaprijed ništa organizirati niti raditi. Ali smatram da i sa ovakvom ekipom Opatija je tu siguran drugoligaš. Opatijci odlaze na jednotjedni zasluženi odmor, a nakon toga slijede pripreme za prvu drugoligašku sezonu u povijesti.